glavnoj smo afganistanskoj prijestolnici, višemilijunskom Kabulu. Život obavijen vječnom prašinom kao da se preselio na gradske ulice. Sve je na otvorenom, u nekom neobično uređenom kaosu, sve ipak nekako funkcionira. Prometne su gužve nesnosne, sirene automobila jedino prometno pravilo, no začudo prometne nesreće su rijetke. Rijeke ljudi slijevaju se svakodnevno prema gradskoj tržnici, u pravilu muškaraca u tradicionalnoj odjeći, žene tek ponegdje i pod burkom. Djece svugdje, radoznale i spremne u času sjatiti se oko stranaca, tražeći koji dolar. Siromaštvo i ruševni ostaci nedavnih dugogodišnjih ratova na svakom su koraku. Ipak, vjera i nada u bolju budućnost ovog napaćenog naroda itekako se osjeća. Iako se na prvi pogled čini da je život stao desetljećima ranije, stvarnost se mijenja na bolje. Kabul je svakako grad velikih suprotnosti, neugledne zemljane nastambe, slijepljene jedna uz drugu kao da ih čine još većima, jer tek nešto dalje niču nove gradske četvrti, građevine po nekim zapadnim mjerilima, rezidencijalne četvrti u koje mogu samo odabrani. No Afganistan je još uvijek zemlja beskrajnog siromaštva, bolesti, minimalnog životnog standarda, korupcije, terorizma, trgovine narkoticima. Od 2001. uspostavom misije ISAF međunarodna zajednica nastoji donijeti mir i sigurnost u Afganistanu. Dolaskom međunarodnih snaga, kako vojnih tako i civilnih, život se ipak pokrenuo s mrtve točke. Od 2003. među zemljama koje žele pridonijeti uspostavi novog demokratskog Afganistana je i Hrvatska. Trenutačno u Afganistanu boravi 200 pripadnika hrvatskih oružanih snaga. S nasljednicima smo prve postrojbe koja je krenula u afganistansku neizvjesnost, pripadnicima vojne policije. Danas se u Kabulu nalazi već njihov 10. kontingent. Smješteni su u kampu Warehouse. Zadaće su im klasične vojno-policijske poput pratnje štićenih osoba, ophodnje, osiguranja, uviđaja, kontrole kampa, a često su to upravo one najodgovornije i najvažnije. Kako se ovdje ništa ne prepušta slučaju, jedna od redovitih aktivnosti je i održavanje borbene spremnosti iz gađanja. Stoga je iz Streljana, nedaleko Kabula, njihovo često odredište. के दिल
Iako je svaki izlazak u grad potencijalno opasan, domaće stanovništvo već prepoznaje hrvatsku zastavu na ramenu naših vojnika i na vozilima. Rezultat je to ophođenja s poštovanjem i uvažavanjem. Naši se vojnici ne ustežu pružiti ruku, pozdraviti, pomoći. Sad se nalazimo na ruti Yellow, blizu KCP-a, to je znači Kabul City Police. Nalazimo se u jednoj ophodnji koja nije naša redovna ophodnja, jer je zbog pretvornika, znači opasnosti, zabranjeno za pripadnike ISAF-a izlaziti na ulicu, ali pošto je sad ovdje blizina KCP-a i ovo je jedna od sigurnih zona, izišli smo malo van da uspostavimo kontakt sa domaćim stanovništvom. Mi pokušamo postaviti što bolji kontakt sa domaćim stanovništvom, da nas upoznaju kao prijatelje, a ne kao nasilnu vojsku koja je došla ovdje raditi nešto što mi ne žele. Tako da su nas dobro prihvatili, mislim da je sad ok. Naši vojni policajci provode i obuku kabulske civilne i vojne policije. Koristi su višestruke, a bitno je da time i sebi olakšavaju posao.